Pozdrav svima vama, draga braćo i sestre, od žive crkve iz Bosne i Hercegovine. To je prvo, to znači da je živa crkva, da, taj, da je tamo živo bilo koji kuca, koji treba života, koji treba snagu, koji treba izvor, koji treba hranu, duha svetoga. Ako je crkva i ako je živa, onda treba samo to. I kad sam u svom životu shvatio da treba tim ljudima toj crkvi dati živoga Boga, znao sam ja to i ranije. Ali možda nisam dovoljno bio vruć, nego više možda hladan i topao, a ne vruć, da toj crkvi dam doista ono što joj treba. Kad je to došlo ovdje, ispustilo se u srce, Onda je počela dolaziti živa crkva. Ovdje je 47 mladih duša došlo zajedno sa mnom ili ja zajedno s njima svjedočiti Boga. A do najroji. Gospodin je pastir moj. I na svima nama ćete vidjeti i kačkete i ove majice. A to je znak da smo što? Mladosti. Čipirani. Danas svi govore o čipiranju. Evo, mi smo iz Bosni i Hercegovini čipirani sa ovim majicama. I kad vidite da piše na nama gospodin je pastir moj, znajte da smo okrenuti prema jednoj industriji koja se zove crkva i koja je proizvodi svece. I ja sam dio te crkve, a isto te i vi tako, jer sam došao doista u živu crkvu, zahvaljujući na novorođenim, da se mi malo preporodimo. I tko je donio taj čip? Mi nećemo reći da nismo imali vjere, da nismo imali crkve. Stoljećima crkva živi u Bosni i Hercegovini. Ali je doista duh sveti rasplamsao duh vjere upravo onda kada su došlovi mladi iz Zagreba koji su najvećim dijelom iz Bosne i Hercegovine. I rekli, krenite drugačije. Prve godine nas je bilo iz moje župe samo dvoje, neka dignu ruku njih dvoje. A danas neka dignu ruku za ostali. Za manje godinu dana i ja među njima. Pastir. A evo kako je to krenulo kroz moj život. Meni su rekli da do ponoći imamo vremena. To je po uzoru na naše kapelana. Mi kažemo kad on propoveda da je izgubio i kalendar i sat. Ali genije, genije, genialac. Dakle, rođen na Kupresu prije 55 godina. A ne izgleda tako. Živio, odrastao u jednoj tradicionalnoj kršćanskoj obitelji u kojoj se svaki dan molivao. Ujutro i navečer svake nedjelje pokojni otac i pokojna majka nam oblačila odijelo sa kravatom na gumu i išli smo u crkvu svake nedjelje i doista u jednoj takvoj obitelji sam odrastao i mogu reći stekao i zvanje za budućeg svećenika i kao mlado dijete sam živio tim idealima biti svećenik Ali kad sam saznao da se ne žene izgubio sam taj dal. Međutim, u osvom razredu sam se razbolio teško, završio na operacionom stolu i skoro otišao u kranje Sobožije. Sekunda je hvalila. Čak sam doživio i kliničku smrt. Ali dok su me pripremali za operaciju, liječnik me pita što, žel, što ćeš biti? Odnosno, prvo, koji si razred? Završio sam osmi Što želiš biti? Ja sam već upisao nekakvu strojarsku školu, ne znam... Ja to šutim i kažem, želim biti svećenik. U to doba, dva godine, ja njemu na operacionalnom stolu govorim da želim biti svećenik. A već sam se bio pomirio s njim da ne želim. Bog je sigurno htio kazati ne. Na, stom, to, na tom stolu ćeš i doživjeti malo dio smrti. I sjećam se tog trenutka, te kliničke smrti i svega što sam u to vremenu proživljavao, ali i evo da ne bih ostao samo na tome, Bog je htio da nastavim živjeti. Pisao sjemenište, otišao Dubrovnik, odgojili me Isusovci. Na koncu sjemeništa, teologija na Vrbosanskoj teološkoj školi u Sarajevu. I sve je bilo dobro. Ništa nije bilo loše u mom životu. Trudio sam se živjeti bogoslovski. S ciljem biti svećenik. Naravno da su bila mnoga pitanja, kao što i moji mladi dođu i postavljaju pitanja i opstojnosti Boga, i slika Boga. Je li to to? Je li doista ja želim biti svećenik? Jer nije samo cilj biti svećenik, nego ostati i svjedočiti kao svećenik. I naravno, dolazi nesretni rat. Izbjegli smo na bol, na braču. Pokušali završiti teologiju. Ja sam završio u Zavidovićima kao džako na praktikumu Dolazi do veliki sukoba, nemogućnost povratka u, na bol, završiti teologiju, ulazim u opkonjeno Sarajevo. I tada sam dobio i danas imam u časoslovu tu sličicu od Blaženoga Alojza Stepinca. Između tih tekstova koji su tamo bili, to je samo mala jedna sličica, piše rečenica koju je izgovorio Blaženi Alojza Stepinac. Onomu tko se uzda u Isusa sve biva lako. I to mi klikne. Čuj, pa to ću ja uzeti kao moto moje mlade mise, ali neka bude to i moto mog života. I doista na toj sličici mojoj pisalo je pravo to. 93. godine sam zarenje za svećenika, 96 sam rekao mladu misu na Kupresu, dakle tri godine nakon toga, a zašto? Pa dok rad završi i dok Kupresu slobodimo. Ali zašto je ta rečenica, zašto je spominjem i zašto se često vraćam na nju i u svom svjedočenju doista baziram sve na toj rečenici, zato što sam imao veliki strah, strah od smrti, strah od bolesti, strah od ranjavanja, u Saraju sam svašta vidio. Proživio sam takve strahote da ne znam da mi netko kaže da li bi ponovio to bi ako bi sa istom vjerom, a znam da bih i sada, tu rečenicu počeo živjeti. A i živim je. Zašto? Jer je ta rečenica upravo vodila taj moj život. Onome tko se uzda o Isusa sve biva lako. Smrt me je nekoliko puta zaobišla. Zadnji masakr na Markalama samo deset minuta snajperski hici, sve ostalo. Sve mi je to zaobišlo. Kažu, kakvi ljudi hodaju Sarajevom, promašani. <laughs> ja sam promašen, ali ne u životu. I ne mogu kazati da sam bio heroj. Noge su mi se tresle. Kad bih trebao izići iz grade do crkve, ili podruma kako ste rekli ovdje na početku katakomba. Vi ste kažete u katakombi, da, pomalo ići na katakombu. Znate gdje smo mi bili? Još dublje u zemlji. Ne zato što bismo trebali ići u podrume nego nije bilo crkve, nego smo bili u, iz, u neboderu, u Sarajevu u neboderu, dolje smo živjeli u nekakvom podrumu punom vlage i slavili Boga i okupljali se. Bilo je preko 120 dvadeset mladih koji, do, koji su dolazili svaki četvrtak na tribine, na molitvene susrete, pjevali, slavili Boga, veseli se, radovali. I preživjeli smo sve to. Ali doista uvijek sam imao strah. Neopisiv strah. Ali kad bi god krenuo na blagoslov, ispovjedanje, sprovod, uvijek mi je bila krunica u ruci. I rečenica, onome tko se uzda Isusa, sve biva lako. I doista, da nije bilo te rečenice i te krunice i pouzdanje u Boga, mislim da danas ne bi ovdje stavio normalan čovjek. Ili možda ne bi stavio nikako. Iz tog Sarajeva vodio me put dalje, Žepče, Konjic. 1997. godine dolazim u Konjic. Preuzimam dvije župe koje su potpuno poharane. Armija Bosne i Hercegovine je potpuno protjerala, porušila sve što je mogla. I tu je trebalo vratiti život. I još dodatno, biskup mi daje da oformim katolički školski centar u jednom konjicu u kojemu nije bilo više od 2000 hrvata katolika. Treba započeti školu. Kad kažemo u konjicu, onda možemo kazati i misliti i reći 99% bošnjačko stanovništvo, nešto malo pravoslavnih vjernika, oko 2000 katolika na cijeloj općini, u moje dvije župe 120 staraca, ja bio najmlađi. Tad sam imao 27-8 godina. Niti jedno krštenje, nijedno vjenčanje, samo sprovodi mise, ispovjedi i starci. I doista sam se bojao. Bože, kako odgovoriti i kako biti ovdje pastir među ljudima koji samo čekaju kad će umrijeti. Ali opet ona rečenica, stalno mi se javlja. Ono me tko se uzdaju se, se biva lako. I doista, kad bi krenuo obilaziti moje vjernike, a sad ću vam reći koliko je to, koliki je teritorij, u devet ujutra krenem s autom, u devet na večer završim sa autom, obiđem petnaest kuća, a u ti petnaest kuća, deset do petnaest članova i to sve starci. Ali kad vidim kako oni prihvaćaju mene kako, kako doživljavaju da im dolazi svećenik, ja vam to ne mogu opisati. Snimljen je film o mom životu, zove se film Don. I upravo tu ima slika to, tog mog dolaska jednom starcu koji dolazi negdje išao mi nosi svežan drva i ugleda mene kako idem, to je bilo pred uskrs, i on baca ona drva, dok ovaj snimatelj snima, on baca drva kao, o, moj velečasni. Kad to doživite, kako taj čovjek dolazi, grli, ljubi tvoje ruke, onda vidiš doista da si ti jedan alter Kristus, što kažemo za svetoga Franju, drugi Krist među tim ljudima. A nije bilo lako jednostavno. Treba se uspjeti u svana brda gore i doći do njega. To je meni bilo najteže. A kako je njima bilo živjeti? Ja sad to govorim zato što je to za mene bila jedna snaga koja je mene držala punih osam godina i bilo mi je žao otići. Crkva koja se danas nalazi u tom selu Bare, je bila od pojedinih vjernika moji, ja sam ih zvao Hrvatska katolička mladež, bila je udaljena tri sata pješice. Nitko od njih nije imao auto. Nitko. Ali su oni dolazili pješice na svetu misu svake nedjelje. I kad pogledam danas sebe i našu omladinu ili nas koji evo, živimo u nekoj eri tehnologije i prometala pa Bože dragi, nekada nam je teško otići 500 metara, kilometar do naše crkve ili upaliti auto i otići na hodočašće ili ne znam gdje drugo. Ti starci su dolazili pješice. Po tri sata su pješačili od kuće do crkve. I to me je također držalo i to me je također odgajalo kao vjernika i kao svećenika. I cijenio sam tu njihovu ljubav prema crkvi, prema Bogu. I počeo sam se boriti za taj narod povratak. Treba se to vratiti iz tog izbjeglišta, progonstva. Obnavljamo crkvu u Kostajnici između Buturović polja i Jablanice. Niti jedne hrvatske katoličke duše u tom selu nema. Sve je protjerano. Ostao jedan stanac Antun Zebić po mu duši. I ja je dajem izvješ i umro je. Ja dajem izvješće kardinalu, kažem, dragi uzoriti, evo, u Kostajnici više nema nitko od naših ljudi. Bio jedan Anto Zebić, eto, on je umro, rekao, više nema nitko. A on meni onako šali, kaže, pa ja sam te poslao da vratiš ljude, ne da istim, da ih deložiraš. Međutim, Bog opet ima neke svoje drugačije putave i planove povratak počinje pomalo vraća se jedna baka pa druga baka pa jedna obitelj pa druga obitelj i vratim se i ja odnosno završim tu kuću pomalo tu crkvu dotjeramo da se može i sve te mise govoriti i doista je onako procvat odjedanput za dvije godine trideset osoba u tom selu i ništa mi nije bilo teško jedino mi je bilo teško gledati što su kuće prazne ali evo pomalo se nekako vraća život. Okitili smo crkvu i upravo na tom filmu ima ta crkva kako fino, veliki križ, lampice, sve su mi to pred badnjak okitili. Međutim, dolazi strašna vijest. Jedan muđahedin je ušao u kuću obitelja Anđelić i streljao tri osobe. To kao da u nekom gradu milijunskom ubiju 300 tisuća osoba. Tako je to izgledalo. Na moji 30 duša, kad tri osobe nevine bivaju ubijene, a ubijene su, znate zašto? Jer su katoličke, jer su hrvatske. Cilj je bio muđahedinu, 2002. godine je to bilo, na Badnjak, da zaustavi povrat, povratak Hrvata u to mjesto i u ta mjesta, u ta sela. I cilj je bio sve nas poubijati u toj crkvi. Ta crkva nije veća od ove, ovolika. kako sam se tada osjećao. Ja, ne, ja, to ne mogu opisati. I opet taj strah, ta neizvjesnost, kad sve tone odlazi tamo negdje, pada u vodu, sve ideje, sve ti, svi naši ti planovi da ćemo vratiti te župe, da će se narod vratiti, početi novi život, slavit ćemo Boga, pada se u vodu. Ali opet onda, ona riječ, Onome tko se uzda o Isusa sve biva lako. I doista. Moj narod se okupio sutra da na Božić pred crkvu i kažu župniče hoćemo li ići. Vidite šta nam čine. Pokolj. Ja kažem, znate što? Vi ako hoćete ići, možete. Ali ja odavde neću. Zadnji kad iziđe iz moje župe, dvije su bile župe, zadnji kad iziđe, ja ću nazvati kardinala i pitati što hoćeš da činim, ugasiti svjetlo ili ostati čuvati imovinu. Jedan vinko, pokoj mu duši, vidi sve pokojni. Kaže, ma ako on smije, smijem ja. I onda su svi rekli, ma smijem i ja. Pa i ja ostajem, ma neću ni ja. Nitko nije otišao. Ali tko je dao tu snagu? Samo Isus. Stalno mi je u glavi, samo se uzdaju u mene. Samo se uzdaju mene. I danas te župe žive. Doista nema nekog posebnog povratka, ali žive. I danas je tamo Isus prisutan. I danas je tamo svaki dan slave Svete mise. I danas imamo i hodočasnike koji iz Italije dolaze u ta sela obilaze i posjećuju te starce. I danas imamo tamo svećenike koji isto tako nakon 20 i nešto godina od te tragedije slave Krista gospodina. Zašto? Zato jer se uzdamo Isusa. Zato jer Isus vodi tvoje korake. Sve je to bilo dobro. Ja nikad neću reći da nisam vjerovao. Ne, vjerovao sam, molio sam i času slovo. Krunicu sam preskakao. Nisam baš nešto bio dobiti kod Svete krunice. Nekad deseticu, nekad nijednu, nekad cijelu krunicu. I tako. Jednoj prigodi sam propovjedao u jednoj župi. Ima to meni. Piše od 20 godina na veliku gospu. I onda sam uzao krunicu kao što da I rekao sam, dragi vjernici, trebamo li krunicu. To je najmoćnije oružje. Ali tad u glavi mi dođe doista glas, majčinski glas. Dragi sine, ti je ne moliš. ja sam doslovno ostao ovako, kao da sam u toj propovjedi stao. I doista mi je bilo stid. Ti je ne moliš. Njima držiš predavanje. Od tada, danas smo samo dvije izmolili. mislio sam četiri, ali nisam re, ah, da ne kažu da sam i dosadan. Prvi put idu sa mnom negdje, ovako reći, a ah, župara nas je uništio. Ali znam da to ne bi rekli, jer oni doista mole, ova djeca mole. Dvije smo izmolili, ali kao u povratku ćemo nadoknaditi. Znači šest. Danas, bez ovoga od te mise od te propovjedi, kad sam sebi rekao kad sam sebi propovjedao, ne ispušta se krunica ne samo danas da je ovdje reklamiran, da mi je oko ruke i kad spavam ja molim krunicu tri su mi na krevetu ako jedna spade, i drugu uzima i spavam znate s kim još s mojom ljubavi križ križe pored moga jastuka. I nikad zaspat bez njega. I da ovoga nema, tako zna da li bi preživio sve one strahote. Svih onih noći, kada me je džavao dolazio, samo još nije tukao, kao patra pija. Njega je isprebio, mene još nije. A sve drugo mi je radio. I danas se zna pojaviti, doslovno doći i osjećivati se. Kristovom vojniku. Jer se borim protiv njega. Jer sam ustao stao na rep. Jer je znao šta želim napraviti u novom travniku. I tada kad je vidio da ćemo realizirati ono što sada živimo, jer ovo su plodovi onoga rada i muke i često puta borbe i sa samim sobom i sa pojedinim župljanima i sa vlašću i sa svima, tad je počeo utući i udarati. Izravno. Ali onome ko se uzda Isusa, sve biva lako. Pa je taj koji dođe, zareži malo i pobjegne. Zato što je krunica u ruci. I doista, samo onaj vapaj, Isuse Marije Josipe, smiluj se. Krvi Kristovo operi me. Isuse, zaštiti me. Nesta. Nesta heroj. A ja osta zaspem na drugu stranu, ujutra sretan. Tu osjećam takvu radost i sreću što je dolazio, što me je uznimiravao, što me je napastovao. Tako sam sretan. Isuse, hvala ti što sam mogao patiti, možda za neku dušu. Ne znam za koga. Ali znam da je to s jednim ciljem, s jednim razlogom. Da se vratim opet na te sve svoje strahove. Jedan mi je, moj županin nije ovdje. Mladić, mlad čovjek. Došao je i rekao, župniče, ja ne mogu zamisliti našu župu bez tebe. Kako, kako to? Kaže, ti toliku snagu, mi toliko snagu osjetimo u tebi da, je to, da ja ne znam kako bi ova župa živjela. Konta mu se veda da znaš. Kakav je to snaga u meni? Možda snaga vjere, da. Ali sve drugo je nula. Svi mi imamo strah od nečega. Bojimo se. Međutim, u tom strahu ne zaboravimo da doista imaš pouznanju Boga. Da Bog vodi tvoj život. Da tvoje stope, kad krenu njegovim stopama i njegovim putavima, sve nestaje. I doista postaješ supermen. Ne bojiš se nikoga i ničega. Sjećam se Ratnog Saraja opet. 1993. godina s prijateljem se vozim u autu na suvozačnom uh, mjestu. Izlaša žena na autoci i maše rukama. Mi stanemo, kaže, molim vas, molim vas, pomozite dijete. Je snajper pogodio u, u usta da ga vozimo u vojnu bolnicu. Može, odmah smo mi stali tamo. Ja prvi trčim, uzimam to dijete. Krv ide. Mislio sam da je to ovako bilo. Ne, nego je bilo ovako. Tu, velika rupa. Ali stavljamo dijete u auto, vozimo. hrabrim ga ja izdrži. Sad će to, bit će to sve dobro. Međutim, on je već bio mrtav. I sve je to bilo dobro. Ja sam bio, neću reći ponosa na sebe, ali bio, bilo mi je drago da sam mogao pomoći nekom. Te noći ja završim u bolnici. Šok. Kad se dogodilo ubojstvo, Anđelića u Kostajnici, devet dana nisam zaspao. Niti šta je od devet puni dana. Nije to ta hrabrost koja se snima u Akcijnim filmovima. Možda tu nisam hrabrost imao. Ali imao sam nešto u sebi. Ne, ovo neću ostaviti. Za ovo ću poginuti. Za ovo ću dati svoj život. I sjećam se intervjua na HTV-u. Tad su svi mediji, svi mediji došli. Sada je došla sva politika, sva vojska, sva sila. Postali smo centar svijeta zbog tragedije. Troje ljudi i nevini koji su stradali. Trebali smo svi biti ubijeni. Ali oni su stradali. I ja govorim nikad ovo napustit neću nit smo čije oteli ni uzeli svoje branimo i ovdje ostajemo svi vi koji mislite da trebate ubiti jednoga svećenika zašto sam to govorio zato što je moje ime nađeno u računaru vehabija vehabijskog kampa dva km od kostajnice i meni dolazi isljednik iz sarajeva policajac federalne policije i kaže Gospodine Lediću, pakujte stvari, bježite. Vi ste meta. Našli smo vaše ime u rešnaru. Neko sam. Ja ne želim odavde otići, ovo je moje. Tek onda kada bude ovo sigurno, možda ću tada uzeti kofer i otići. Ne, nisam otišao. Ne zato što sam bio hrabar, nego zato što je Isus vodio moj život. Što je Isus ušao na vrata moga života. A da ja to nisam niti primijetio, a reći ću vam kad sam to primijetio. Kad sam znao da je doista Isus stoji iza toga. Jer sam se sam sebi čudio. Bože, pa odakle meni sve to? Kako je to hrabrost u meni? Jer znam da nisam baš neka herojčina. Posanac jesam, ali nisam heroj. Nego obični čovjek. Ali imam tu nešto što me drži, nešto što me doista tako čvrsto drži na zemlji ponovo 2002. 2004. godine jedna baka je sjedila pored prozora u pola jedan i za nije mogla spavat. Bio je najlun umjesto stakla i ona je, kaže, molila sam i došli su, kaže, neki ljudi. Više ih je bilo. Opet je to konjic bio, ali ne govorim sad da je konjic baš leglo takvih zmija, nego sudje ima svega. Doživio sam takvi krasni stvari u konjicu i ponosan da što sam bio u konjicu i počasti sam građanin toga grada dakle doista ali je bilo svega i ona kaže čula sam dragi sine da te hoće ubiti smetaš im ja ne znam tko su osim jedne osobe po glasu sam poznala to dijete odraslo pored mene i on je ušao te radikalne islamiste ubit će te, i rekli su znaju kad se vraćaš kući Basit će te u jezero i tebe i auto. Ja njoj kažem, bako, to mi zvuči malo nestvarno. Baš da ti u tom vremenu, baš tu budeš i baš oni tu stanu i pričaju. To mi rekao malo nije, ne znam, ne mogu vjerovati. Kaže ona, sine, dragi, žao mi tebe. Baka se naživjela, ali mi je tebi žao. Nisi ti loš čovjek, ali ne znam šta u tebi vide loše. Ja nju kažem, dobro, možeš li ti to sve reći policiji? mogu, kaže, što ne bi mogla. A možeš li, ako stranoj policiji, na evropska, kaže, mogu kome god hoćeš. Ubićete. Možda još večeras. Ja sam još večeras otišao kardinalu i rekao, uzorite, tako i tako osoba, ta i ta. Rekla, pozvali su evropsku policiju. Tri puna mjeseca su oni mene čuvali. Rekli su, mi te pratimo, ne boj se, pokriven si. Ali šta sam ja tu večer napravio? Imao sam jednu radioemisiju, na radio emisiju ponoća na, na federalnoj televiziji. Gospodjica Jasna Primorac i danas je voditeljica vodila tu emisiju. I mene su čuvali ispred ulaza federalne televizije da ne bih, da se, ne bih slučajno otišao u kostajnicu. Ja sam rekao, ja imam misu u osam, moje bake trebaju imat misu. Onda je ovaj general, zvao se Izai Atalijan, rekao da me čuvaju da ne bi ja pobjegao. Međutim, Lukavi Bosanac kaže jasni, imaš li sporedni izlaz? Kaže, imam. Daj molim te, reko tamo je auto daleko na parkingu, da ne, ne idem kroz ovaj glavni, ja ću tamo. Žena me izvede, ne znajući o čemu se radi, ja pored njih prođem, mahnem. I u kostajnicu. Naravno, nije bilo lako, ali sam se bojao za svoje bake. Da ih se njima nešto ne dogodi, da ne bi tamo slučajno opet masakr bio. Pa moja glava kode otiće. Nije se ništa dogodilo, jesu vojska nadrapala, ali sam se ja ispričao, rekao sam da sam ja pored njih prošao, nisu vidjeli da sam pobjegao. Dakle, ponovo, sve se isto vraća, ali Bog nekako ostavlja me čvrstog na zemlji. Ostavlja me čvrstog na zemlji. I kad sam doista shvatio da je Isus, da je Isus stvarno taj koji je uvijek bio, Uvijek, u najtežim introducijama, puno je toga bilo. Ne želim otići daleko, preširoko, jer puno je tih životnih detalja u kojima bih mogao reći da, i tu je bio Isus, da, i tu je bio Isus. Puno, puno, puno. Prije četiri godine odem u Svetu Zemlju. Ono što je Đavao radio na putu do Svete Zemlje i do ulaska u Maslinsko, Maslinsko, Maslinski vrt, to je bilo Doista na strašna, strašna scena. Što je se učinio? Znao je da me čeka moj gospodin. Na sve moguće načine je pokušao obezvrediti svako mjesto. Gdje god sam došao kleknuti i moliti, bio je i on. Na jedan drugačiji način, ne klečeći. Nego vrišteći od bola, zašto si došao tu? Nije tu bilo ništa. Marija nije djevica, tu se nije dogodilo to, tu nije on umro, tu nije uskrsnuo, to je ovo, nema šta nije radio. Ja sam se svaki dan ispovjedao. Bilo je 30 svećenika. Ja od jednog do drugog. Ja kažem, ne znam šta se događa. Ja nemam grijeha, ali moram se ispovjeti. Pa šta je? Ne znam. Nešto se događa, neke napasti mi dolaze, ja znam šta se događa. Ali ne mogu ja njoj reći, čuj, džavao me napada. Reće, pa ti nisi sav svoj. Znam da nisam sad svoj, ali sad stvarno nisam svoj. I ja sam stalno sam bio, te jedan čini te drugi čini I na koncu valjda sam ja shvatio da dosta više toga. Daj se jedan put su, suoči se s tim. Govori ja njemu ne. Zazivam ja krv Kristovu. Bude to kratko, bude, bude kratko ono dobro, hajde kažem, popusti. Ali opet dođe. U Gecemanski vrt ulazimo i ja tu kao da osjećam nešto se dogoditi idemo u baziliku gdje je Isus, gdje se Isus krvani znoje znojio. I spremili se za misu 30 svećenika, biskup Tomislav Rogić, započni misa, jedanput osjetim ja suze. Počnu kapat suze. Padaju, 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 padaju. Ja se brišnem se, bože šta mi je. Pa me gledamo i gledamo, opet se onako skrušim, ko ja skrušim, pa malo sakrim. To samo ide, tako je gotovo da mi je mokra ona alba. I ja na koncu sjednem, iako si stoji, ali ja sjednem ko u kontemplaciji. Suze idu, idu. Ja kažem, Isuse, šta je to? Zašto suze tako teku? Zašto su mi tako, tako jake suze? Ne znam zašto plačem, je li to ja plačem, ili je to doista neki poremećaj u očima? Da, to je, to je to je dolje, to je dolje lokva suza i tad, tad, evo je to opet, tad dolazi on, ali ne onaj tamo nego ovaj moj. Isus dragi progovara u mom srcu i kaže ljubljeni sine i sve moje životne strahove, moje nesuglasice sa samim sobom, sa drugima, sa njim kad sam i njega obezređivao i okritao lijeđa, moji grijesi, moji, sve moje slabosti, svaku pojedinačno i tad sam te volio. I tad sam te volio i tad sam bio s tobom. I tad sam te čuvao i tad sam te ljubio i tad i tad i tad i tad i tad i sad plači, na mjestu gdje sam i ja plakao e onda je krenulo sve. I tad, tad je rekao tu na tom mjestu, Jel sam ja rekao neka se vrši volja očeva, neka mojiđe kalež, ti si svoje pio i pićeš i još, i tko zna koliko će biti kaleža. Ali ja sam te tad ljubio. Možda nisam bio dovoljno svjestan. Ili nisam pridavao važnosti da Krist vodi moj život, da je On moja snaga. Da sam se dovoljno pouzdavao u Njega. Znao sam tu rečenicu i ponavljam je danas. Ali nisam možda, ma ne da nisam možda, nego nisam sigurno to srcem prihvatio da se uzdam u Isusa. I onda je što se dogodilo? Nestalo je đavla. Ja znam oni koji budu gledali opet o džavlu. Pa moram kad ga ima i previše. Moram. kad je u mom životu doista slao ljude koji su i bili opsjednuti i zaposjednuti i koji su htjeli uništiti svaki moj pozitivan plan ili korak. A ja nisam prepoznavao Boga. Da je Bog, iza svega stoji Bog. A imao sam moto, ono mi tko se uzdao Isusa, svi biva lako. A jesam li dovoljno vjerovao? Zašto se javljali strahovi? Zato što nisam uzeo tu ozbilj, rečenicu ozbiljno. A ovaj je činio svoje napadao. I upravo tu u Gecemansko vrtu se dogodilo moje obraćanje. I kad sam došao u župu, moji župljani, mnogi znaju njihove tate, mame i moje bake, drage, davali su svoje ovaj, zavijete, mise i tako. Sve sam ja to obavio i prva moja propovijed u župi nakon dolaske svete zemlje je bilo ovo. Oni su očekivali, sad će župnik, govoriti kako je bio na istom grobu, kako je bio ovdje. Ja kažem, dragi vjernici, više ništa nije isto. I kraj. I doista, od tada do sada i do konca mojeg života, do onoga momenta kad me spuste, ništa neće biti isto. I nije isto. Ni evanđelje, ni molitva, ni krunica, ni strahovi. Rekao sam vam, dođe đavo ali nema straha ne bojim se dođi jer znam kako ćete otjerati ja se uzdam u isusa ne ovlično nego potpuno ja sam Boži. ja sam isusov ja se uzdam u njega ni u kakve svoje sile a bio sam sila nekad možda nisam možda rekli 12 godina sam bio šampion u olimpijskom dizanju utega <gledaj> ali jel to smisao života ne to je besmisao iako svaki sport ima svoje vrijednosti i ne mogu reći da mi sport nije donio puno dobra jest ali je donio i malo zla oholost Ko je jači od mene izađe novinski članak i danas ga imam najjači svećenik na svijetu A onda sam rekao i neće to više tako biti sad treba biti ovo najsvetiji svećenik na svijetu. I sad molim, Patra Piju i Svetog Ivana Marija Vjeneja, pomozite mi biti najsvetiji svećenik na svijetu. I ne samo ovo dvoje. Ima njih još. litanije. I naravno, Alojze Stepinac, i Drinske mučenice, i Blaženi Karlo Kutis i Sveta Faustina, i da sad ne bih nabrajao se ostale, svi su oni moji pratitelji u mojim duhovnim vježbama. Idu zajedno sa mnom. Ali Isus je otvorio oči i rekao, ja sam tad bio tvoja snaga. Ne tvoja sila koju si ti imao tolike godine i nosio titule šampiona i danas ima nekih rekorda, ali to je nebitno. Doista je to nebitno. Sad ću vam reći jednu opet. <laughs> Bio sam na jednoj misiji u Njemačkoj i svećenik prije nego sam ja došao imati duhovne vježbe i tako. On je najavio mene kao dolazi vam najjači svećenik na svijetu, preko 200 kila diže. Na, on je govorio sve te neke moje ovo zemaljske vrline, nebitne stvari. I naravno, ja sam, sad sam se malo zdebljao, da sam imao 85 kila, sad imam stotinu. Onda možeš misliti kako sam bio mršav. I kad sam izašao na oltar, onako, dakle, jeli, mršav. I imao sam Isu. Sve je to bilo krasno, lijepo, sve je to bilo. I dolazi čovjek u sakristiju i kaže, oprostite, molim vas, mogu vas nešto stvarno pitati? Možete. Kaže, ili stvarno vi dižete preko 200 kila? Pa pojesam pa Ja mislim ti neki čovjek. <laughs> ja. Oni misle da će doći neki neka gromada, ono halk. A ja došao mršav. Mislim, ok, sporno čovjeka, ja mislim da ti neki čovjek. Dobro. Da, evo. Sad doista dižem duše. Pokušavam prvo podići svoju dušu iz onoga pepela. Često puta sumnje i ti neki strahovan od bolesti, smrti, gladi, ratova, sakačenja, ranjavanja. Možda sam i previše, možda mogu naći neko opravdanje da sam previše toga vidio. Pa u čovjeku, čovjek je biće koje je emotivno i proživljava to nešto. Pa mogu reći, je to, Bože, bilo me je strah toga. Jer sam bio i gladan i bio sam i žedan tri godine se nosao cipele, 46, a moje su 43, pa nisam imao da kupim cipele. I tako, sva što je tu bilo, ali zaboravio sam ono temeljno od obitelji koja me učila moliti do onoga kad sam se ostvario kao svećenik na oltaru, da sam često puta zaboravio pouzati se u Isusa. Kako? Potpuno. Potpuno. Ali onda i upravo na onom mjestu kada je on trebao da ga podrže njegovi plakao, znojio se krvam i znojem. meni rekao, sine dragi, ja sam bio taj, ja sam uz tebi bio. Zašto si to zaboravio? Zašto si zaboravljao? Ali sam te ljubio i oprostio ti. I to je ono što me sad drži. I zašto mogu izići pred svoje župljane i pred sviju i sve kolege reći ja više ništa nije isto. I neće nikada biti više isto. I znam da mnogi Mnoge moje kolege kažu da sam pukao. Kažu, otišao je desno. ja kažem, ma ne, ja sam krenuo pravo. Prije sam bio i desno i lijevo. Nema gdje me nije bilo. Sad idem pravo. A cilj je Bog. Cilj mi je kraljestvo Božije. Želim sad ući u Kraljevstvo Božije. Ne kad umre, nego sad. Sad želim biti ono što možda nisam bio ili sam trebao biti. Ne da nisam vjerovao i da nisam molio. Jesam i hodočašće sve ali nisam ozbiljno shvaćao neke stvari možda se pitate žališ li svećeniče za tim životom žali im ali se isto tako radujem i zahvaljujem bože hvala ti što si mi otvorio oči a bio sam protiv i molitvenih zajednica bio sam protiv i molitve u jezicima bio sam protiv dizanja ruku bio sam protiv svega protiv čega je danas najveći dio svećenika tako, Marijane? Ja sam znao da postoje darovi duha svetoga. I djecu sam učio. I darovima i krepostima. Ali nikad nisam dao za pravo reći nekome da danas netko moli u jezicima. Ili zato što ja nisam molio. Ili zato što nisam htio znati da se moli. Možda u drugom. I bio sam doista protiv opet pomalo nekad iz nekog straha. Da se ne uvuče nešto negativno, nešto doista nepotrebno i bespotrebno u crkvu. Da ne bi došlo nešto bolesna neka duhovnost. Jer ima i toga. Ali opet to ne mora biti opravdanje. Moraš prvo okusiti kolač da bi znao da je sladak. Pa ako ti nije sladak, lako ga je odbaciti. Ali uzmi komadić. Jedne večeri. Gledao sam video veličanstvenog dražena radigovića kako on moli sa mladima i na koncu te tribine i molitve i nagovora molili su jezicima ja osobno slušam šta on je rekao bože dragi reko isuse ako to doista jest od duha svetoga i ako jesu to ti darovi molitve o jezicima eto ja bi te molio daj mi evo pa da ja vidim šta je to istu večer unika doba ja znam kako je kad đavo dolazi znači osjetim ga da dolazi di ide, znači ulazi u sobu đavo kad dođe. osjetiš hladnoću i paralizu ali to nije paraliza sna što psihologiji kažu ne to je dakle paraliza znači ja sam budan potpuno budan i to budan sam sigurno jedno pola sata do sat ranije i ne mogu zaspat okreni se, prevrni se, okreni se, prevrni se, upali svjetlo, pa moći nešto ne čita mi se i tako dalje. I odan, i odan ja čujem, on ide. I to ide polako. Znači, neće on doći odmah. Ide polako. Da ti, da ti se svaka kost osjeti trnce, hladnoću, nekakav znoj. I onda počinje njegova, njegovo orgijanje. Prvi put kad mi se to dogodilo, ali nemojte samo da vrate me na ovo. Znači, kad sam se to prvi puta dogodilo, dogodilo se nakon jedne molitve nad osobom koja je imala tlačenje. Tad ja nešto posebno nisam niti poznavao, nisam imao susreta s tim, moram to reći. Dakle, nisam imao doticaja s tim. Na teologiji o tome ništa nismo učili. Nisam znao kako izgleda obrednik egzorcizma, iako sam znao da postoji i da ja to ne mogu raditi, ali da mogu nešto, kao svećenik, imam sakramenat. Isus mi je dao tu vlast. Barem donekle. Iako mislim, mišljenja sam da bi biskup trebao svakom svećeniku koji je moralno siguran i u duši čist dati mogućnost egzorcizma. Ne samo jednom i sad ga ti pređeš 500 km da bi došao do njega, pa vjerojatno da kaže i djavlu, dodije vozit, pa i on izađi. Da. A nešto je. I kad se to meni dogodilo, jer nisam se zaštitio, ja sam moram reći, nisam znao. Niko me nije pokazano učio. <laughs> I imali smo taj dan sistematski pregled u bolnici Nova Bila. I ja sam darovatelj krvi, evo da se pofalim. Juče sam dao krv. I preko, ajde, iskoristit ću odmah, pa ću otići dati krv, tako da ne dolazim poslije opet. I doktor se pita, jeste se spavali? Rekao, nisam. A šta sam, šta je bilo? Kad se sve to dogodilo, mislio sam da ja umirem. I da srce staje. I da ja, da je to srčani udar neki. U momentu je to sve prestalo, ne znam ni kako, ni šta. da ja ne kažem, ja sam doktorce noćas ja imao ovaj, pred Kaže, ona odmah uzma onaj, Donante, vi ste zdravi potpuno. Kakav predinfarkt? Pa vam je srce super. Tlak 120 sa 80. Ne, ne, ja sam umiruo. Ona kaže, Donate, <laughs> kad neko umire, ja to sve vidim. Ovdje, ovo je vama sve idealno, ovdje nemam se šta reći. Ma niste vi umirali, vi ste imali, kaže, sigurno neću noćnu moru. Kako noćna mora? Reku, ako, to je, ako je, to, ako ja nisam umirovao, jesam, a vi kažete da nisam, onda sam ja vidio đavla Ona reka, Bože, saču, i Isus ovo sveto, šta vam je? A nešto je, ne more biti. I ona kaže, nema vađenje krvi, kući naspama i se onda dođe. I tako i bilo. E da se vratim sad na ovo. Znači, imamo iskustvo toga. I ne jednom, možda stotinu puta. I još uvijek. I kad sam rekao Bogu, Bože, ako je to dar jezika, ako je to molitva o jezicima, duha svetoga, eto, daj meni. Pa sada vidim šta je to, je li to to ili nije. I tu noć, ja budan, ali budan drugačiji. Znači, budan u smislu da ja gledam, vidim sve i počinjem gorit. Znači, doslovno, trup je, trup se zapalio. To je takva vatra da je to, ja to kad bi mogao opisati, nasrtati, snimiti, ne znam što ja bi to nacrtao, ali ne mogu. To je takva vatra, ali takva ljepota koju ja ne mogu vama opisati. To je tako lijep osjećaj. Da sam ja poželio da to traje vječno. Ja kajem, wow. i kad su počeli izlaziti iz mene nešto. I onda se rekao, vidi, pa to je to. Glava ne funkcionira, ali ovo tu funkcionira, odavde ide, izlazi, izlazi i stade. I ja kažem, Isuse, pa daj još. Ja, ja odmah, krunicu, jer dok se nešto dogodi, vandra nema krunicu, ma nema šanse. Samo mi je pokazao ko se uzdavisa, samo bi lako dobiti darove i kreposti. I doista. Tad sam onda se pred svojom zajednicom isprišao, rekao prostite. što nisam vjerovao. Evo, bio sam protiv darova duha svetoga u smislu molite u jezicima, ali imao sam taj doživljaj i trebalo je meni možda jedno mjesec, dva, da ja to priznam. Jer nisam mogao odmah reći jer mi je bilo stid. Bilo mi je stid Marijanovog oca, bilo mi stid još nekih osoba koji su imali te darove, ja sam to nije kao. Ali ne, ne. Kad Isus zapali grm pred Mojsijem, on gori izgara, ali onda zapamtiš tko je Bog. Ja sam Bog živih, ne Bog mrtvih. Ja sam Bog Abrahama, Izaka, Jakova. I ti svećeniče zapamti da sam ja Bog koji se mijenja. I sve što si u životu napravio, napravio si sa mnom, ne svojim silama. Istina, kad bi pobjeđivao, a to je bilo često, 12 punih godina, onda smo me pitali, moje kolege, sportaši, kaže, jel ti moliš Boga kad ideš tamo na podijeku? Moli, molim, pa zato ti uspjeva. Ali nisam molio. I to priznam. Zašto nisam molio? Možda nekad jesam rekao, Bože, pomozi sad. Ali eto, to je ta sila ljudska. A Bogu se ne miluje, Bogu se bedra čovječja, nego srce. Bogu nisu mili naši snage i naši mišići ili ne znam što, ne, nego samo srce. I onda kada se osvjedočiš da je doista taj Bog tako moćan, onda vidiš koliko si malen. A ti si veliko, noliko koliko si velik u Božjim očima, ne u ljudskim. Možda ćete vi poslije ovoga reći, bilo je dobro svjedočanstvo, super svjedočanstvo, lijepo svjedočanstvo, je li te promijenilo? Je li ti pomoglo da budeš drugačiji? Hoću li ja poslije ovoga svjedočenja ponovno sjesti i proanalizirati svoji 55 godina ili 30 godina svećini što reći, aha, tu si kiksao, tu nisi imao pouzdanje, tu si sumnjao, tu si se više pouzao u sebe i u svoje sile nego u Božije. E zato, Došao sam tu doista da podijelim sama svoj životni put koji je bio, uvijek je bio Bog tu, ali ne toliko koliko je trebalo. Nadam se da je sada više nego što je. Kako je rekao Stjepo Gleć kad je nedavno bio kod nas, kaže ja nisam obraćenik, ja sam se samo okrenuo ka Bogu. Jer može reći da je netko obraćen samo onda kad uđe u Boži kranjestvo, kad uđe u raj, tamo ulaze obraćeni sad sam se okrenuo ka bogu i doista mi je to jako lijepa misao okrenuo sam se ka bogu jučer smo ili jutros razmišljali ona dva slijepca koji su vapili Smiluj nam se sine Davidu. smiluju nam se isuse išli su za njim i onih znamo kako je bilo ako ste bili na svetoj misi onih ozdravlja. i jutros me pita jedna djevojka u župnom uredu nakon svete mise, nakon svake svete mise, kod nas je ponovno misa u župnom uredu. Oni dođu i onda se priča, onda se malo i zafrkava i, i ozbiljno priča. I ona kaže, župniče, nešto bi vas pitala. Izvoli. Kaže, na koncu evanđelja Isus njima zapovjeda i kaže, e, nemojte nikom pričati Nikom ne govorite. A oni kad su izišli, sve su razglasili. Kaže, je, jesu oni, kaže, bili u pravu. To što su, jer ipak Isus je izliječio. Pametno pitanje. Ne znam koliko sam pametno odgovorio, ali tad u tom momentu mi je došlo ovo. Rekao, gledaj. Isus je, oni su otražili od Isusa, oni su slijedili Isusa samo iz jednog razloga, da ih ozdravi. I on ih je ozdravio. Otvorio im je oči. Progledali su. Vidjeli su. I on im je rekao, nikom ne govorite. Jer Isusu nije cilj da tvoje oči zemaljske vide. Da tvoje uši čuju. Da ti progovoriš jezikom. Da tvoje noge prohodaju. Da tvoje ruke mašu. Da ti nestane alergija. Da ti nestane ovo. Nije Isusu to cilj jedini. Nego da ostaneš svjedočit. A oni su izišli i otišli i govorili. Hvalili se kako su dobili vid. Kako je neki tamo liječnik, očni liječnik, rekao da vide i oni vide. Nisu govorili o sinu Božijem, nisu propovedali Boga, nisu ostali s njim. Treba s Bogom ostati. Zato kad progledaš, ja vjerujem da sam malo progledao, prosim na naočalama, ostani uz Isusa, ostani uz Boga. I ako smo došli mi mladoste ovdje, i ako smo doista uvjereni da je Isus liječnik, da ti otvara duhovne oči, ostani, nikad ga nemoj zanijekat. Bio ja tamo ili naš kapelan ili ne znam koji svećenik. Koji će opet doći i reći da ne postoje darovi Duha Svetoga, da Duh ne djeluje, da Bog je eto, tu ili ne znam, biti tradicionalno ili ne znam što drugo. Nemojte! Vi svjedočite vjeru, vi u Bosni, vi ovdje. Bez obzira šta će misliti župnik. Ne ovisi crkva o župniku, ovisi o svakome nas. Mi jesmo postavljeni, imamo vlast i čast biti tu i dijeliti živoga boga ali pronositi ga treba svatko jer kad ga primiš tad si ti postao tabernakulu postao si hram božji i ne, dopust, ne dopustite da se taj hram sruši kao što su mnogi hramovi srušeni sa josipom sam razgovarao upravo za večerom dakle bio sam nedavno na hodočašću sam sam išao malo po europi Krakovo, Vadovice i tako, napunio baterije, sav sretan, happy, pool. bio sam u sobi gdje je izdahnula blaže, sveta Faustina, kako je to prekrasno. Dolazim u prak i doživim Sodomu i Gomoru. Crkve zatvorene, crkve koncertne dvorane, a na jednoj piše hotel. Ispred nje ogroman, metalni, veliki, fini križ i piše hotel. Rekao, Bože, zar mi je trebalo posljednog raja doživjeti pakao? I doista sam osjećao kao da sam opoganio vlastitu dušu. Prag je prekrasan grad. Zauči. I za onoga koji će reći, daću ti sa ova kraljesta, samo mi se pokloni. I e nećeš djavle više nikad. Zašto? Onome tko se uzda Isusa, se biva lako. To želim sebi i svima vama. Neka vas, dragi Bog, oslovi. Amen, kad se dogodilo ono ubojstvo u zapravo, više obitelji Anđelić, vi ste e, ipak održali tu pomočku. pa možda da to podijelite i e, bavili smo se pitanjem odlaska u dijasporu ili ostajanja ovdje, više puta su vam nudili to, pa evo možda još ta dva svjedočanstva nam, Može. Dakle, e, nakon što se dogodilo to stravično bojstvo čovjek koji je snimao film, eto i on je umro, pokoj mu duši, Jel' Iko ostao živ u tom konjicu? <laughs> Jesam ja. Ali sad živim drugim životom. Dakle, nakon e, nakon tog ubojstva koji se doista dakle, f, e, film je sni trebao biti e, završen tad. Trebao biti završen. Baš tu noć je trebao biti završen. Zapravo tada je počeo. Dvije godine je gospodin Sad snimao taj film. I taj film je, bio je i nagrađivani na Sarajskom filmskom festivalu i tu je ta oholost vraćena i tu je ta crveni tepih. Znate, ono, novinari. Da. A, gdje nema Boga da te slika, nema tu slave. Dakle, i točno, kad sam ja govorio, jer postoji snimak, kao što ovdje snimaju, minutaža, točno, kad sam ja govorio o životu u Sarajevu, ili da kažem svjedočio, kako sam kao svećenik svjedočio u Sarajevu, uh, gdje se ubijalo, gdje ti neko ubija oca, majku, brata i sestru, ti tada trebaš govoriti o ljubavi i o praštanju. Tad u tom momentu je taj pucao na oca, majka, oc, na oca, majku, brata i sestre. Troj ih ubio, jednog je teško ranio. Tad u tom momentu. I upravo kad ja to govorim, kamerman ide sa kamerom preko fotografija mene sa papom i staje na križ. Ne možemo reći da je to slučajnost. I tad u tom momentu se to događa, sve to ubojstvo, točno u tom momentu. Točno, mi smo izračunali točno u, gotovo možemo reći, u sekundi. I kad sam otišao, kad su mi javili da dođem tamo, ja sam došao, ne znajući o čemu se Šta je bilo, šta se dogodilo, to je bilo negdje 20 do 10 na večer. Dakle, kad sam došao i vidio sav taj masakr, to, to je doista nešto što u životu ne bi poželio nikome. Vidio sam puno mrtvih ljudi, izmasakriranih, raznesenih, ali to je bilo u ratu. Kada, iz, kada, osjeća, kada očekuješ da ćeš sve to vidjeti, živiš u jednom okruženju kao isto ve, možda većina vas je bila u nekim ratnim neprilikama ali tada 2002. godine, kada nije kada je r, rat ili je r od rata davno iza tebe događa se masakr u obitelji dakle to je slika koju, koja ne izlazi iz glave i naravno zovem kardinala i uspijem ga dobiti tam je krenuo izdići iz biskupije uspijem ga dobiti na telefon jer je krenuo na ponoćku i kažem uzoriti dogodio se stravičan zločin opišem ukratko što je bilo recite mi samo što mi je činiti on kaže pa smiruj narod koji narod nigdje nikoga samo mrtvi ljudi leševi oko tebe ja njemu kažem recite mi samo jednu stvar mogu li imati svetu misu kaže on ako možeš imaj i naravno budući da ljudi nisu znali da se to dogodilo došli su na ponoćku puna crkva puna nas možda pedesetak i onda sam ja priopćio čemu, što je bilo. I tad sam opet, da, znači, ništa to moje nije. Jer poznajući sebe, svoje duhovne i mentalne i ne znam koje druge sposobnosti, znam da to nisam bio ja. Tad u tom momentu pred tim ljudima ja kažem. Noćaš ćemo prinijeti u Isusove jaslice živote naših pokojnih anđelića. Ono što možemo dati kao dar, to su njihovi životi noćas ćemo moliti za ubojicu ne znam što će se dalje događati ali molimo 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 to su bile riječi s kojima sam ja započeo ponoćku i nestalo je trake više se ništa nije moglo snimati to je jedino što je bilo dakle tko može u tom šoku da vidiš tri raskomadana tijela i četvrto koji su iznijeli na, na deki i ja mu dajem odrješenje i kaže Marinko znaš li tko sam, znam župnik? Reko ja ću dati odrešenje, a ti se pokaj. I ja dajem odrešenje to je bilo u deset dva sata prije ponoćke magla, boše sad čuje strahota da to filmu to ima i zato ga ne volim gledat. Nitko ko bi drugi nego Bog ja se poslije pitam Bože odakle je ta snaga? Zar je moguće da sam ja to mogao napraviti? imati svetu misu i moliti za ubojicu, ne znam od koje, moliti za ubojicu. Možeš samo ako se uznaš Isusa. Tad se možda nisam previše uzdao. Mislio sam da ja to mogu, ali ne. On je bio uzame. zame. On je bio uz sve nas. Zato nitko nije ni otišao. Ne zato što je hrabri župnik rekao da on neće. Možda bi otišao da je rekao karnalu, pokupi stvari bježe. Kao i 2004. godine, kad je ponovno bilo o mojoj likvidaciji. Zašto o mojoj likvidaciji? Nisam bio ni tajkun, ni nešto posebna faca, ali bio sam, bio sam dosta poznat u narodu. Pisali su novine mediji, dva filma snimljena. Dakle, nešto je tu bilo, povratak, ljudi dolaze, imam jak utjecaj, pa i na politiku u onom smislu, dakle, da kritiziram što se oni ne vraćaju, što ne rade ništa, ni jedini, ni drugi, ni treći i tako. Bio sam za narod, Dakle, doslovno muslimani koji su bili u Kostajnici kao izbjeglice, njima sam kupovao isto ono što sam, kupo, što sam kupovao svojima. I onim njenama, i onim bakama, i onim djedovima, i svima. I znam, prijatelji su mi. Čovjek mi je rekao, kad te vidim, dođi mi da pucam. A ja kažem, pucaj. Ako misli da sam ja kriz zbog tvoje tragedije, pucaj. Ali ja ću svome narodu ići. Pljuvali su me. Ali ja stanem i kažem, zašto me pljuješ? Ja tebe neću. Nemoj to činiti. Doista nikad nisam uzvraćao načina koji bi možda neko rekao pa trebao si. Ne, ali sam uvijek nekako imao taj, iako sam malo eksplozivan, vidite sami po granjanju rukama. Dakle, ali jednostavno u tom momentu ti Bog da, i točno mi je rekao i tada sam bio s tobom. U Getsemanjskom vrtu rekao i tada sam bio s tobom. Kada si mislio da si ti pobjedio onu silu zla, ne, ja sam bio s tobom sve mi je vratio, svaku sliku kao kad čitamo izvješća ljudi koji su u kliničkoj smrti pa imaju te neke slike, vraćaju im se tako se meni se to vraćao cijeli život wow, wow, wow. kao na traci i kaže i tad sam bio s tobom, i tad sam te ljubio i tad sam bio s tobom, i tad te nisam se i tad sam te ljubio, sve mi je to rekao u Gesalanskom vrtu, dakle evo to je ta misa koja je jako bitna da kažem kruna možda cijeloga toga filma i događaja je ta misa polnoćka od sedam minuta Drugo je pitanje bilo za dijasporu. Dakle, 95. ili 6. Mislim da je to šest bila. Bio sam uh, u, u Padebornu, jedna od najbogatijih biskupija u Njemačke i svećenik mene pita, nakon što sam imao, mislim da je bilo krštenje bratovog djeteta, i on kaže, čuj, vas ima tamo dovoljno svećenika, a mi ovdje jako malo imamo svećenika, da li bi ti ostao ovdje raditi. Ja kažem ne. Pa dobro kaže, šta vi tamo imate? to šta, šta vi tamo imate? Ovdje možeš dobiti plaću, ne znam tad je rekao, čini se, 3000 maraka, 3000 maraka, auto, stan, sve kaže. I sve što god treba, mi ćemo ti osigurati, samo ostani jer nam treba svećenika. Rekao, nemate vode. I on je stao, rekao, gospodine, nemate vode. A šta je voda? Kako ona krsna, tako možemo reći ona pitka. Jer ja tamo nisam vidio nešto posebno da bi me, da bi me ostavilo u toj Njemačkoj. Ne tada, ni danas. Ni danas. I neće biti jedino ako doista Bog tjedne preko moga biskupa i kaže moraš otići, trebaš otići, trebam te tamo. Možda bi iz poslušnosti otišao jer ide među svoje ljude. Nedavno sam bio u Gepingenu, Geslingen. Da? Alan Hržica svjedoči. Njemački svećenik je, ne znam gdje je to bilo, u nekoj od crkava prije Gepingena. Evo, taj grad. <laughs> ja. Ludwigshafen. I kaže, njemački svećenik je bio na koncertu i vidio je našu mladost. Naš vjernik je kako slavi Boga i rekao u svojih 40 godina svećeništva ovo nisam doživio da netko ovako slavi Boga. I onda sam u Gepingenu sutradan imao svetu misu rekao sam draga braćo katolici Hrvati u Gepingenu, u Njemačkoj vi ste misionari i vi trebate preporoditi ovu crkvu. Čuli ste šta je Alan rekao sinoć na koncertu? Da njemački svećenici to nisu doživjeli kao oni mi koji smo bili na Progledaj srcem i na mnogim drugim koncertima Alana Bože pobjede i drugih naših kršćanskih bendova. Vi trebate biti misionari. Vi morate graditi crkvu u Njemačkoj. Ne zgrade u Njemačkoj. Ne puteve u Njemačkoj. Ne firme u Njemačkoj. Gradite crkvu. Vas je Bog poslao da gradite crkvu. Ali ne zaboravite da ste crkvu donijeli iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine. Odatle ste je donijeli. Pune su crkve i djece, i mladih, i odraslih. To smo vidjeli. Gradite živu crkvu, jer vas je Bog poslao da promijenite Njemačku, da vratite križ u njihova srca i vjeru. Mislim da smo razumjeli, Ja se nadam da jesu čuli su dobro. A i vi ovdje isto, i mi dolje u Bosni i Hercegovini. Možda mi mislimo, ako nas je ovdje stotinu, da je to Veliki plamen, to je žižak. To je mali plamičak. Treba gorjeti kao što sam ja u večer gorio. Vjerujte da sam ujutro provjeravao je plahta čitava. Da nije izgorla. Tolika je ta vatra bila. Tu vatru Bog želi u nama. Tu vatru želi u tebi. Da goriš. Ne samo da se okupljamo, da nas je što više. Nego jedan da taj plamen raznese po cijelom svijetu. Ako je došlo vrijeme biti misionar i govoriti o ljubavi Božjoj i o Bogu koji je u crkvi, onda je to danas. Kada je najviše napadaju, za mnoge stvari je i kriva. Ali nedavno sam našao, i to sam stavio na svoj profil Facebooka, kaže jednome kaže, zar još uvijek ideš u crkvu koju tako tresu afere? Kaže on, da. Zašto? Pa zar zbog jude ostaviti Isusa? zbog nekog jude, svećenika ostaviti Isusa i crkvu i sakramenat, ne pada mi na pamet. Dakle, mi smo pozvani ovo svjetlovjere, ovaj plamen Duha Svjetoga, ove darove koje nam Duh Sveti daje na ovaj ili onaj način pronositi, zapaliti i Zagreb, zapaliti cijelu Hrvatsku, cijelu Bosnu i Hercegovinu, cijelu regiju. I vi, braći u Njemačkoj, Austriji, Švicarskoj, i u Češkoj, i u Slovačkoj, gdje god se Bog izgubio, postavili su stavili su hotele pretvorili su crkve u hotele mi moramo otvoriti ponovo i vratiti isusa u crkvu tamo je isus protjeran tamo je isus izbjeglica zato ćete to vi napraviti zajedno s nama a mi svećenici trebamo biti na čelu i prvi dati život ja kad to kažem kažem sad otvoreno sad isus govori ne onaj anto nego sad govori Isusova Anto. Život, život dat za Boga i za crkvu. Ne da bi spasio samo svoju dušu, nego želim s vama biti u raju. Ne biti sam. Ne želim biti sam ni u raju, nego s vama. Zato moramo živjeti Boga. I pouzdat se u Isusa. Alojzije je Stepina za nijednu rečenicu nije rekao, rekao je ovu, koja je spasila možda moj život. Ne možda, nego sigurno. Onome tko se uzda u Isusa, sve biva lako. I on je koliko je to bilo teško i on je, evo, svoj život skončao, završio s Isusom. Bez mržnje, bez osvete. Oprost je moja osveta, kaže Blanženi Bulišić, oprost. I tako je umro i Stepinac. Tako umiru u Sveci. Evo, ima drugo pitanje, treće. Kaže, znate kako se mi koji uspijemo nešto u životu kaže kako se osjećamo, kaže kao bosanac kad se najde pite <laughs> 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 može evo često se krećeš po Hrvatsku, po Bosni, po Dijaspori naš Matija zajedno sa zajednicom počinje e, da tako kažem razvijati tu teologiju povratka među našim ljudima u Dijaspori vidimo događaju se čudesa da se ljudi sa zapada vrate u Hrvatsku na. Jel po, jel već je jel' ko veće čudo kad se bosanac iz Zagreba vrati u Bosnu nego Hrvat iz zjevačka... <laughs> Ne, ne, nije to, ve veće je čudo kad se Hercegovac vrati iz Zagreba u <laughs> znate šta je meni teško i krivo i šta mi je doista teško, doista teško prihvaćam. Ja znam da i ova zemlja i ona zemlja i domovina Hrvatska i domovina Bosna i Hercegovina nisu dovoljno pružili našim mladima da imaju jednu sigurnu budućnost. Ili financijsku, ili neku drugu sigurnost. Političku, recimo. Ekonomsku, vojnu. Nisu i odgovaraće pred Bogom. Izdali su nas. Prvo su izdali branitelje. Izdali su obitelji koji su dale svoje sinove i svoje kćeri za slobodu Hrvata. Kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini. I to je možda jedan od razloga zbog čega su mnogi napustili obje zemlje. I zbog čega još uvijek odlaze. Ja sam sreo sad gore Nekoliko obitelji koji su rekli vraćamo se i doista iz Zagreba, vraćamo se u Domovinu, ovdje više ne možemo. Ono što mene boli, boli me ova činjenica, ja to javno kažem, izdali ste, izdali ste ono što je sveto, a mi smo dali najsvetije možda ne ja, ali jest netko pored mene svoj život za moju slobodu, da ja mogu slobodno doći ovdje u Zagreb i svjedočiti moliti kao i dolje u Novom Travniku ili na nekom drugom mjestu. Izdali smo ono svetu, to je taj život koji je položen na oltar domovine. Ali ono što me boli kod nas živih koji smo preživjeli i sad uživamo u tome životu na neki način, obezvrijedili smo vrijednosti naših, naše zemlje. I Hrvatske, i Bosne, i Hercegovine. Obezvrijedili.